ali uopće ovo provedeno vrijeme je nova mlada nada pa iz Splita. Ova naša priča koju volimo pričati, a to je da smo najsportskiji grad, pa ako baš nismo najsportskiji, mogli bi biti najponosniji. Pa jesmo, ja mislim da jesmo najsportskiji grad i uvijek je bilo talenta i prije, uvijek ima i sada i dolaze uvijek i novi, tako definitivno smo u svim sportovima uvijek bili dobri. Sam prvenstveno uz obitelj počeo nastaviti i ostao tenisu. Ali zapravo malo godina za već puno uspjeha. Pa je, s obzirom da mi je tek 24 godine i već 3 Grand Slema i toliko dobrih rezultata, moram priznati da nekako čak nisam ni svjestan, nego sam te neke stvari pročitao u novinama i sad kroz medije, pa nisam ni znao neke stvari da sam najtrofejniji Hrvat već sa 11 trofeja titula, tako da to su neke stvari koje baš ne ideš za tim i uopće nisi nekako ni svjestan toga dok ti neko ne kaže ili pročita. Dok ne ponovi. Ali ovo je svakako dobar primjer i to je jedan od razloga zašto ovo mene posebno veseli, kao ne posebno talentiran sportski, bar u tom sportu, mogu trčati koliko god hoćeš, ali baš to s reketom i lopticom, da ih treba pogoditi, to baš ne ide dobro. Ali ovo je dobar primjer za nešto što bi vrijedilo napraviti kao neku malu turneju i po školama splitskim, kao jedna vrsta motivacije za naše mlade, pa bar u nekim školama da se poveća doista svjesnost o tome. Pa je, mislim da je bilo lipo i baš ja se sjećam kad sam ja bio mali, kad sam bio dite, ja sam tada već bio u tenisu, ali baš u to vrijeme govoram su ja Wimbledon. Tako da baš mi imali po školama i mojoj školi. Tako je. I šteta je da i ne napravimo tu vrstu promocije. Negdje smo se više vezali svi uz mobitele, uz bilo koju sportski rekvizit. U tom smislu, evo, doista iskrene čestitke, voljela bih da kolege kažu par riječi iz ovog svog sportskog iskustva. Evo, ja mogu reći samo nekoliko stvari, da bez obzira na ove sportske uspjehe, mene još više fasciniraju jedna dosljednost u jednom pristojnosti, u predstavljanju grada, brenda grada Splita i sportskog i kulturnog. Pomalo je, iako još to nije kako treba, mislim da treba proći još malo vremena, da u potpunosti to slegne i eto polako kroz neke medijske naslove i stvari čitam neke stvari pa postajem svjesniji rezultata kakvi je. Da, ovo je na ponos naravno grada Splita, pošto ipak dolaziš iz ove sredine. Apsolutno, da, meni je drago da je i da se priča o tome, drago mi je radi dočeka danas u gradu. Jučer sam bio isto u Hajduka na dočeku, večeras na Gripama, tako da mi je stvarno ko ditetu iz Splita, splitsko dite, jako mi je drago radi tih stvari. Što dalje? Dalje, evo, vraćam se u Zagreb na trening, tjedan treninga, malo se stvari vraća u normalu i potom krećemo na sljedeće turnire. Znate, to partnerstvo s Maratom nije baš krenulo sjajno na prvih 7 turnira u prosjeku, drugo kolo. Bilo je čak razmišljanja, jeste li jedno za drugo? Nije to krenulo zapravo? Je, krenuli smo malo iz nekoj teškoj poziciji smo bili tada kad smo krenuli i sigurno nije bilo dobro prvih par mjeseci, ali eto malo pomalo su se stvari nekako složile.